Sutra ujutru oblačno sa kišom u južnim predjelima. Tokom dana kiša će zahvatiti većinu predjela. U višim predjelima i na planinama uz zahlađenje kiša će preći u snijeg, a ponegdje je moguća susnježica i u nižim predjelima. Dnevna temperatura danas se kretala od 2 do 7, sutra od 1 do 6 stepeni. U ponedjeljak 6. decembra ujutru i tokom dana oblačno i nešto hladnije. Na jugu kiša lokalno i obilnija, dok je na sjeveru ponegdje moguća koja kap kiše. Na jugu istoku u višim predjelima i na planinama sa snijegom uz porast snježnog pokrivača. Dnevna temperatura od 1 do 5, na jugu do 9 stepeni. U utorak postepeno razvedravanje i pojavu sunčnih perioda. U višim predjelima i na planinama na istoku i dalje ponegdje u slab snijeg. Minimalna temperatura od minus 5 do minus 1, u višim predjelima od minus 8, maksimalna dnevna od minus 1 do 4. U srijedu 8. decembra sunčano, temperature u blagom porastu, iznosit će od minus 1 do 5 stepeni.